Do sada to nekako u Bosni i Hercegovini nije bila praksa. Zapravo, kada trebaju skočiti cijene goriva, odmah su više i cijene ostalih proizvoda. Ali kada gorivo pojeftini, ostale cijene se ne mijenjaju i malo ko od odgovornih govori o tome. Mišljenja građana su podijeljena, ali građani se ipak nadaju da će pad cijena goriva izazvati lančanu reakciju, odnosno pojeftinjenje drugih proizvoda i usluga. Na sarajevskim ulicama danas su bili naši Amir Papić i Maja Smajlović-Selimović. Kako komentašite ove cijene goriva što su popale? Pa je dobro dulje, mislim, svaki benin uđe, pa opet čista sumnja da će sad ići na ničega. Ne vedim. Sad zavisi u kojem odnosu. To je vrlo pitanje koliko gorivo učestvuje, da li je to ovaj ili onaj procen. Može se izračunati teško, to vam je sve lančano. Naravno da bi trebalo. Svakako. A hoće li se desiti? Ne vjerujem. I ovo gorivo je kratkotrajno, to će oni dići odmah opet. Nikada neće vratiti, da hoće napola cijene, a kamo li do kraja? Pa kad je išla cijena prema gore goriva, pravdali su povećanje cijena ostali stvari, a tika da je to zbog goriva. Međutim, evo, svjedoci smo da kada cijena goriva pada prema dole, kada je manja, da uopšte ništa ne mijenja cijene ostalih proizvoda.